U Mostaru već godinama traže rješenje ovoga problema, ali do sada se niko nije usudio učiniti nešto konkretno po ovome pitanju. Ovaj put iz SDP-a su odlučili progovoriti o ovome problemu kako bi postakli vijećnike da na redovnoj sjednici gradskog vijeća donesu odluku o promjeni naziva spornih ulica u gradu Mostaru. Godinu i pol dana je prošlo od izbora. Prije izbora smo obećavali svašta, potpisivali svašta od mostarskih sporazuma, od zabrane ukidanja, diskriminacije ostalih, promjene statuta, promjene naziva ulica. Godinu i pol dana čekamo da se znači promijeni statut, čekamo da se krene sa promjenom, da se formira komisija koja će raspravljati o nazivima ulica. Od toga još uvijek nema ništa. Iz SDP-a ističu kako je ovo jedna od osnovnih stvari koje treba riješiti, jer vrijeđa građane drugih nacionalnosti u gradu. Oni su se odlučili za pet ulica o kojima se priča već 20 godina, a to su ulica Jure Francetića koja bi promijenila naziv u ulicu dobrovoljnih davatelja krvi, a ulice Vokića i Lorkovića o ime Husage Čišića. Ulica Ive Zelenike, Tovarnik, bila bi preinačena u ulicu Ante Zelenike. Ulica Đure Spuževića u ulicu Sestara Berman, dok bi ulica Mile Budaka dobila ime Svetozar Ćorović. Svjesni smo mi u klubu SDP-a da treba napraviti sveobuhvatno rješenje i promijeniti nazive i veći broj ulica i urediti sva imena. I godinu i pol dana smo čekali da se formira komisija i da pokušamo naći kompromis i rješenje za izmjenu svih ulica na području grada Mostara. Nakon završene sjednice gradskog vijeća, gradonačelnik Mostara Mario Kordić izjavio je da imaju dovoljno hrabrosti da krenu urješavati te probleme, ali da im je žao što je SDP ovo pretvorio u politikanstvo. Za televiziju Sahara iz Mostara, Sanela Gaković.